Kada rješavamo Rubikovu kocku pomoću početničke metode, prvo radimo cross, onda radimo first layer pa second layer, ali ako želimo da radimo first layer i second layer odjednom, onda ćemo koristiti tehniku koja se zove F2L. Danas ću vam u ovom videu pokazati kako se to radi F2L. Prije nego što vam pokažem kako se radi F2L, morat ću vas naučiti 3 osnovna algoritma koje morate znati da bi mogli uspješno da uradite F2L. Prvi algoritam koji ću vam pokazati koristimo za ubacivanje F2L para na njegovo mjesto. Ako se F2L par nalazi lijevo, trebamo ga ubaciti ovdje. Koristimo sljedeći algoritam R, U', R'. Ponovit ću još jednom. Znači, ako se nalazi lijevo, trebamo ga ubaciti ovdje. Idemo R, U, R'. Drugi algoritam koji ću vam pokazati koristi se također za ubacivanje F2L para, ali ne sa lijeve ka desnoj, već sa desne ka lijevoj. A ide ovako. L', U, L. Još jednom da ponovim. Znači idemo L', U, L. Treći algoritam koji ću vam pokazati koristi se za okretanje kornera, odnosno da okrenemo bijelu prema desno ili prema lijevo, a algoritam ide ovako. R, U2, R'. Evo još ću jednom da pokažem. Znači, želimo da okrenemo bijelu, R, U2, R'. F2L se sastoji iz 3 koraka. Prvi korak jeste da odgovarajući korner i edge koji želimo da sklopimo u jedan F2L par trebamo dovesti na gornji sloj. Ovako. Sljedeći korak jeste da korner i edge spojimo. To ćemo uraditi ovako. I posljednji korak jeste da taj F2L par ubacimo na njegovo mjesto. To će izgledati ovako. Postoje 4 slučaja kada radimo F2L, a to su sljedeći. Znači, uradili smo prvi korak, to jest izbacili smo korner i edge na gornji sloj i onda možemo da imamo bijelu sa desne strane i da nam na vrhu kornera i edge bude različita boja ili da nam bude ista i da imamo bijelu sa lijeve strane i također da nam na vrhu bude različita ili ista boja. Prvi slučaj kada imamo bijelu desno, na vrhu su različite boje. Prvo korner dovedemo na mjesto gdje treba doći, odnosno između zelenog i crvenog jezgra u ovom slučaju. Edge mora biti nasuprot kornera i radimo sljedeće. R, U, R'. Ovo je po meni najlakši F2L slučaj koji se može desiti. Drugi F2L slučaj jeste kada bijela gleda prema desno, a na vrhu imamo istu boju. Ovaj slučaj rješavamo na idući način. Znači, korner pomaknemo dole, uradimo 2 puta U', da dovedemo edge ovdje, vratimo korner prema gore i dobili smo naš F2L par koji ćemo sada ubaciti. Znači idemo L', U, L. Idemo sada na sljedeći slučaj. Kada bijela gleda prema lijevo, a na vrhu su različite boje, znači na korneru je zelena, ovamo je narančasta. Prvo što radimo jeste dovodimo ovaj edge nasuprot kornera, ovako. Sljedeći korner moramo dovesti na njegovo mjesto, odnosno u ovom slučaju između narančaste i zelene i pomoću 3 poteza L', U', L
ubacimo i ovaj F12 par na njegovo mjesto. Posljednji F12 slučaj jeste kada bijela gleda prema lijevo, na vrhu imamo iste boje, tada ćemo uraditi sljedeće. Pomjerit ćemo ovaj korner prema dole, uradit ćemo jedno U i vratit ćemo korner prema gore i dobili smo naš F2L par. I sada ćemo taj par da ubacimo pomoću R, U', R'. Pored 4 osnovna F2L slučaja koja sam pokazao, mogu se desiti i specijalni slučajevi. To su slučajevi kada imamo spojen korner i edge, ali oni nisu spojeni kako treba, kao na primjer ovaj slučaj gdje imamo spojen ovaj korner i ovaj edge, ali oni nisu spojeni kako treba. I zbog toga radimo sljedeće, znači prvo razdvajamo ovaj korner i ovaj edge ovako i tek onda vršimo njihovo spajanje u F12 par i njihovo ubacivanje na odgovarajuće mjesto.